To bila sabotaža, da je ta snimka nastala nekada ranije, pa je sad namjerno puštena u javnost. Koji je vaš konkretno stav oko toga? Prije svega, znači, ja sam tražio odmah nakon što je snimka izašla u javnost očitovanje ravnateljice kliničke bolnice Sveti Duh, koja je tražila naravno očitovanje šefa Zavoda za patologiju, koji tvrdi da se cijelo vrijeme poštuje pravilnik o postupanjima sa umrlim bolesnicima, prema kojim se tijela umrlih bolesnika moraju držati u rashladnim uređajima, ili ako je neka situacija da je taj dan previše, znači, nažalost, umrlo bolesnika, da se moraju tijela držati na za to predviđenim stolovima pokrivena plahtama. U ovoj situaciji, po ovoj snimci, ispada da je oko 7 tijela bilo na podu i to je bilo apsolutno kršenje pravilnika bolnice i tako postupanje bi zapravo predstavljalo povredu radne dužnosti, grubu povredu radne dužnosti. Znači, sam šef zavoda tvrdi da se poštuje zasigurno taj pravilnik, a s druge strane, ono što je čudno u najmanju ruku jest da čitatelj koji je dostavio tu snimku tvrdi da je ona 2 tjedna stara, što ne može biti točno, jer u zadnjih mjesec dana, ne samo 2 tjedna, nije bilo uopće takvih situacija da bi tijela bila uopće izvan rashladnih uređaja, a kamoli da bi bila na podu. I onda se postavlja pitanje koje doista jest nevjerojatno i zvuči morbidno. Da li je moguće da je riječ o režiranoj situaciji? E sad, ja mogu razumjeti da mnogi se pitaju kome bi to palo na pamet i kako bi to nešto uopće bilo moguće. Međutim, morate imati isto tako na umu kontekst. Zašto misli da je teoretski to moguće, a na policiji da to istraži? I zato je bolnica jučer podnijela kaznenu prijavu, činim se, drugoj policijskoj postaji, da se utvrdi da li je netko to vadio tijela iz rashladnih uređaja da bi napravio snimku. Znači, to je uopće teško zamisliti. Međutim, ukoliko je to napravljeno, to je onda kazneno djelo, jer se tu dostojanstvo pokojnika zapravo narušilo. E sad, zašto, kažem, zvuči nevjerojatno i morbidno, ali moguće je iz perspektive konteksta. A kontekst je sljedeći, da je ravnateljica Svetog Duha stupila na dužnost prije nešto više od godinu dana. Da je Sveti Duh bio jedina bolnica u gradu Zagrebu u kojoj žene nisu mogle zapravo ostvariti svoje ustavno pravo na pobačaj. Znači, jedina bolnica u gradu Zagrebu od svih državnih gradskih gdje je bio kolektivni priziv savjesti. Ona je to promijenila i sada žene mogu unazad više od pola godine ostvariti ustavno pravo na pobačaj. I ima zbog toga brojne otpore iznutra, iz bolnice, ali isto tako i izvana. Ti otpori su takvi da je ravnateljica dobila preko 10 kaznenih prijava i sve do jedne kaznene prijave su anonimne. Tako da iz tog konteksta, da li je nažalost tako nešto moguće, teoretski je i na policiji da to istraži sad.